Ovo je samo jedan dio subotnje kave, a ovo je drugi. Sunce, preljev pogled na lokrum i grad uz mnogima najdraže napitke, kavu ili čaj. I to sve u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik. Subotnja kava je jedan projekt populariziranja umjetnosti, zapravo gdje se u stručno vodstvo i jednu opuštenu atmosferu na ovoj najljepšoj taraci u gradu ljudi mogu doživjeti recimo aktualnu izložbu. A nakon toga se svi tu druže, sjednu, gledaju grad, gledaju more, gledaju lokrum, uživaju na suncu i međusobno razgovaraju. I taj javni prostor koji se nažalost samo jednom godišnje, a to je nakon otvaranja ljetnih igara, popuni, želimo da ga učiniti živim, želimo da naši građani tu dolaze i da ga dožive kao svojeg, jer to jest njihov prostor. Tema trećeg izdanja Subotnje kave bila je aktualna izložba svjetski poznatog fotografa. Ovaj put smo opet predstavili izložbu Ahmeta Ertua, Točka iščeznuća, koja će se zatvoriti 11. ožujka, tako da smo odlučili još jednom je predstaviti prije samog zatvorenja i ovog puta pozivam sve gledatelje Dubrovačke televizije da dođe posjetiti, ovi koji još nisu stigli ili možda neki koji još žele jedan put vidjeti. Posjetitelji su i tekako zadovoljni, iako su istaknuli da na ovakvim događanjima ipak nedostaje još mladih ljudi. Svidjelo mi se zato što prvo sama organizacija, ono, jako opušteno, kavica, sve što jedan Hrvat jako voli. Kolegica je to jako dobro odradila, saznali smo nešto o samom fotografu, o načinu na koji radi fotografije, o fotoaparatu koji koristi. Ovo je nešto neosporno lijepo. Znate što mi je jedino žali, što nemam puno mladoga svijeta. Sa sigurnošću možemo reći kako je Subotnja kava uspješan projekt koji je privukao i mlade i stare, ne samo na kavu i stručno vodstvo, već im time je približio galeriju kao instituciju koja je dostupna svima. Do kraja mjeseca posjetitelji će moći uživati u još jednom stručnom vodstvu i naravno neizostavnoj kavi.